Evo ja u ruci dakle imam rješenja za 8 zgrada kolektivnog stanovanja ovdje u gradu Đakovu koji idu u energetsku obnovu. Naime, ovdje se radi o Europskom fondu za regionalni razvoj, operativni program konkurentnost i kohezija i radi se o ukupnoj investiciji, dakle radi se o energetskoj obnovi 8 zgrada kolektivnog stanovanja ukupne vrijednosti 10 milijuna kuna. Od toga je 60% bespovratnih sredstava, dakle gotovo 6 milijuna kuna grad Đakovo kroz trgovačko društvo kao upravitelja ovih zgrada je osigurao za ovaj program energetske obnove zgrada samo u ovom projektu, dakle za ovih 8 zgrada 6 milijuna kuna bespovratnih sredstava. Što se tiče samog tehničkog nadzora, troškovnika, same provedbe natječaja, tu Europski fond sufinancira sa 85%. Ovim definitivno se pokreće i građevinska operativa, dakle i sve obrtne djelatnosti, uslužne djelatnosti koje su vezane u samo građevinarstvo. I tih 8 zgrada će doživjeti dakle svoj preporod, kao i ova zgrada koja je napravljena u prošlom programu gdje je potpuno obnovljena. I definitivno se samim građanima smanjuju i troškovi grijanja, troškovi električne energije, jer ovdje se radi i na izmjeni i stolarije, krovišta, cjelokupnog pročelja, ali isto tako i u ovim zajedničkim prostorima i same unutarnje rasvjete. Ja očekujem da će sami radovi na ovih 8 zgrada početi nakon provedbe natječaja negdje za mjesec dana i da će grad definitivno evo ovime promijeniti dakle svoj izgled. Uporedo evo s ovim dakle sredstvima kojima smo osigurali novac iz europskih fondova, to je možda i najbolji odgovor onima koji čitavo vrijeme pričaju kako grad ne povlači sredstva iz europskih fondova. Uporedo evo s tim, grad je kod ovih obnovljenih zgrada riješio je cjelokupne ove ulaze na čitavom vijencu kardinala Stepinca, gdje praktično nemate više onih rupa koje su bile prisutne ovdje na samim ulazima u zgrade. Evo, ja ću tu stati. Ništa, ovo je nastavak investicija grada Đakova i tvrtke Univerzal u sljedeći ciklus obnove više stambenih zgrada. Napominjem da je prošle godine uloženo oko i povučeno 3 milijuna bespovratnih znači sredstava zato što je tvrtka Univerzal nominirala osim izrade projektne dokumentacije, obnove ovojnice, stolarije, isto tako i krovišta. Imali smo jednu referencu više da napravimo ove godine i da se nominiramo na 8 projekata. Svih 8 projekata je prihvaćeno i sufinancirano od strane znači ministarstva za obnovu i energetsku učinkovitost u iznosu od 60%. Vrijednosti su 10 milijuna kuna, od čega je 6 milijuna kuna nepovratno i sa pravom možemo reći da će vijenac kardinala Alojzija Stepinca u gradu Đakovu dobiti novu vizuru, jer na ovim zgradama oko nas 7 zgrada će dobiti kompletno nove i ovojnice i stolariju i nova krovišta koja su nominirala. Isto tako, sve zgrade koje smo nominirali su prijavljene i na jeftiniju, to jest ekološki prihvatljiviju LED rasvjetu, tako da cijeli ovaj način povlačenja sredstava za grad Đakovo podiže i operativu koja će raditi. Svi su svjesni da u tvrtka Univerzal i grad Đakovo daje prednost proizvođačima sa grada Đakova, tako da će ovaj način mi podižemo osim proizvođače obrtnike, je ovo još jedan dodatni poticaj da krenu i povlačiti sredstva za poticajno zapošljavanje od grada Đakova. Što se tiče svih ostalih sredstava koja će biti nominirana, tu su isto naravno i nova parkirališna mjesta, nova
eko dvorišta, to jest eko otoci koji će biti napravljeni u sklopu zgrada kako bi još ljepše izgledalo i još prihvatljivije bilo za naše građane.